Dosadašnji predsjednik Vladimir Pavićević sa 6 glasova ne i 3 da dalje ne bude predsjednik Savjeta Crne Gore, odnosno da bude razriješen sa dužnosti. Ovo je ishod inicijative člana Savjeta radiotelevizije Crne Gore Mima Draškovića za smjenu dosadašnjeg predsjednika Vladimira Pavićevića. Na njegovo mjesto došao je najmlađi član Savjeta, Ivan Jovetić sa Univerziteta Donja Gorica, koji je u januaru ove godine u tom tijelu zamijenio reditelja Nikolu Vukčevića. Imam namjeru da u ovom poslu pristupim prilično profesionalno i odgovorno u cilju da, kao što sam u jednom trenutku i rekao, kao novi član Savjeta, zajedno utičemo da ova kuća što više ima uticaja na povećanje svijesti i povećanje nivoa obrazovanja, kulture. Član Savjeta Mimo Drašković tokom rasprave o programskom opredjeljenju javnog servisa najavio je da će tražiti i smjenu menadžmenta te kuće. Ja sa ljudima koji od javnog servisa žele da naprave televiziju Vijesti također imam problem. I to sam vam do sada nagovještavao, a sada na to i otvoreno govorim. Ja sam veoma ponosan na to što sam uradio u televiziji Vijesti sa ljudima koji smatraju i doživljavaju televiziju Pink kao primjer časnog i profesionalnog postupanja prema televiziji Crne Gore. To su stvari oko kojih vas i mene dijeli cijela galaksija. Javni servis danas ima jasno određen svoj cilj, a to je profesionalizacija javnog servisa, jednaka distanca od svih političkih partija. Vi imate pravo da tražite izglasavanje nepovjerenja ili preispitivanje povjerenja generalnom direktoru. To što se tiče pokretanja vaše smjene, ja sam to već najavio. Ja ću procijeniti kada je vrijeme da to i uradim, jer ja od vas još želim odgovora. Znači, nije u redu da smijenimo generalnu direktoricu i ostanemo bez mnogih odgovora. Na sjednici je data saglasnost i na sporni nacrt ugovora između vlade i radiotelevizije Crne Gore, koji je od javnog servisa zahtijevao podnošenje kvartalnih financijskih izvještaja izvršnoj vlasti. Ja mislim da ovako definisan ugovor nije u skladu sa zakonom o javnom servisu. Ne vidim nigdje ni jedan član koji bi nametao bilo kakve dodatne obaveze javnom servisu ili podrazumijevao bilo kakve sankcije u slučaju da se tu nešto desi. Evo, vi mi navedite ako to nešto ima, tada ću prihvatiti da neko želi da vrši bilo kakav pritisak na javni servis i bit ću protiv toga. Zbog smjene Pavićevića reagovali su iz civilnog sektora, Centar za razvoj nevladinih organizacija, Centar za građansko obrazovanje, Institut Alternativa i Centar za monitoring i istraživanja. Ovaj potez ocijenili su kao nastavak političke ofanzive DPS-a na nezavisnost radiotelevizije Crne Gore. Na čelo savjeta doveden je Jovetić, koji je nekadašnji član komisije DPS-a za međunarodnu saradnju, evropske i euroatlantske integracije, čime je već na prvoj sjednici realizovan partijski zadatak, poručuju iz civilnog sektora. Današnju smjenu Pavićevića osudilo je i više opozicionih partija.